Danas se nastavlja povijesni proces javnog samopromicanja. Nakon što smo u prvom činu saslušali ljevičarku, sada pred sud stupa gospođa s desne strane političkog spektra, koja je ovdje da položi zakletvu kako će do kraja života štititi tradiciju, vjeru i domoljublje glasnije nego što će ih ikada živjeti u praksi. Gospođo Wright, zaklinjete li se pred braćom i sestrama pratiteljima da ćete zauvijek mahati križem, pjevati himnu i dijeliti fotografije nakon svake svadbe i hodočašća, ne zato što ste istinski domoljub i živite vjeru, već zato što želite da drugi vide koliko ste pobožni? Zaklinjete. Zaklinjete li se da ćete svakoga ko razmišlja drugačije od vas proglasiti sotonistom, globalistom i bolesnikom? Zaklinjem. Pa naravno da hoće. Tišina. Zaklinjete li se da ćete domovinu deklarativno voljeti do neba, no ne i do te mjere da pokupite smeće nakon fešte i pustite radišne i legalne strane radnike da spase ono gospodarstvo što je ostalo? Zaklinjem. Primitivci, gdje vam je sad vaš Bog? Mir u sudnici. Zaklinjete li se da ćete uz krunicu u jednoj ruci i selfie kameru u drugoj hodati za tuđe živote kako biste signalizirali svoju moralnu kvazi superiornost? Zaklinjem. Proces se nastavlja. Zaklinjete li se da ćete zahtijevati povratak tradicionalnim vrijednostima, iako od tradicije najviše prakticirate tračanje nakon nedjeljnog ručka? Zaklinjem. Tako mi algoritama i linka u opisu profila. Ovo je dan u kojemu ste prisegnuli da ćete svoje vrline signalizirati toliko snažno da nikakva civilizirana debata ni racionalni protuargumenti neće uspjeti probiti vaše svjetonazore. Time ste obećali da ćete i dalje biti vođeni dvama snažnim motivima: samoljubljem i potisnutom željom za moći nad drugima. Poštovana publiko i pratitelji, sada ste vi na potezu. Pjesnite, lajkajte ili po svojoj savjesti presudite u komentarima.